Pa sloboda je doista, čini mi se, u današnje vrijeme toliko apstraktan pojam, jer mislim da nikad nismo manje bili slobodni. Toliko nas vezuje naš stil života, konformistički stil života. Jako malo ljudi se usudi radi nekakve slijeđenja vlastitih ideala, oduprijeti svemu što danas društvo predstavlja. A tu mislim da smo robovi i naših emotivnih odnosa, društvenih odnosa, odnosa u kompanijama, tako da mislim da je jako teško danas biti slobodan. Slobodu osjetim svakog četvrtka kad stanem u kadar i kad izgovorim onu dobro večer, ja sam Ivana Paražiković, a vi gledate Provjereno. Jer u tom trenutku stvarno to što govorim, ja to i mislim. I imam osjećaj da je to trenutak kad mogu upravljati sa društvom na neki način. Potaknuti ili rasprave ili smjer društva u nekakvom ispravnom smjeru. Sloboda znači preuzimanje odgovornosti, jer jedno bez drugog ne ide. Zna me često iznenaditi kako kad vidim na društvenim mrežama, kad ljudi pišu svakakve gadosti i svakakve ružne stvari i onda se pitam kako je moguće da nisu svjesni da to što su napisali će nekog drugog povrijediti. Kako je moguće da smatraju da je to njihova sloboda i pravo da izraze svoje mišljenje bez obzira što će to mišljenje učiniti nekoj drugoj osobi. Tako da mislim da sloboda je neodvojiva od odgovornosti i strašno je teško zapravo biti u današnje vrijeme slobodan jer konstantno se na svim poljima moramo za tu slobodu svoje ja boriti. Iako se možda čini da je trnovit put do istine u novinarstvu, ali nekako ona uvijek nađe put. Kakav god bi ona uvijek nađe put i to sam se toliko puta uvjerila. Da bez obzira što u nekom trenutku neka priča iz bilo kojih razloga ne može izaći, dogodi se neki preokret za 3 godine i dođe njezino vrijeme. Tako da, istina teško dostižna, ali ipak moguća. Osim u nekim situacijama gdje ona nije crno-bijela. Nekad ljudi često doživljavaju da je istina takva i jedina i ultimativna, ali moja istina i tvoja istina ne moraju uvijek biti iste, zar ne? Izazovi novinarstva su ostati dosljedan. To mislim da je najvažnije, ostati dosljedan sam sebi u onome što ti osobno predstavljaš. I čini mi se da nakon jako dugo godina postojanja, već ne znam, 14-15, moja redakcija postoji, to nekad naglašavam kao najveći uspjeh nas i našeg poslovnog dostignuća. Činjenica da smo ostali dosljedni sebi, da smo ostali ta ista djeca koja još uvijek vjeruju u ideale, koja vjeruju da će istina kad-tad izaći na vidjelo, koja doista vjeruju da će pravda pobijediti. Kao u onom američkim filmovima, blockbusterima. Happy end uvijek mora biti na kraju.